obećanje. Hvala lijepo. Imamo jednu povredu Poslovnika, digao je poštovani zastupnik Bulj. U čem je povrijeđen Poslovnik? Hvala lijepo, potpredsjedniče. Kolega je povrijedio članak 238. omalažavajući zastupnike. Oprostite, nema nikakvog omalažavanja. Dobijate temeljem članka 239 opomenu. Da su jedino pametni oni koji će temeljem članka 240 stavak 1 izričem vam opomenu s oduzimanjem riječi. Molim vas, prestanite. Temeljem članka 240 stavak 2 izričem vam opomenu s oduzimanjem riječi do kraja rasprave o ovoj temi. Molim vas, sjednite. A dozvolite da završi 30 sekundi. Ja sam vam izrekao opomenu s oduzimanjem riječi do kraja rasprave o ovoj temi. Ja govorio, ne znam. To što vi ne slušate nego svoje pričate, to je vaš problem. Izvolite sjesti. Ali u 30 sekundi ja sam bio, vi ste... Izvolite sjesti. Ne razumijem što ćete reći. Hoću reći da ste dobili temeljem članka 240, ponovit ću vam, stavak 2, opomenu s oduzimanjem riječi do kraja rasprave o ovoj temi. Izvolite sjesti. Kad ste vi to kazali? Nemojte sa mnom diskutirati. Ja ne diskutiram, samo kažem. Temeljem članka 200, ja ću vam izreći opomenu udaljenja za današnji dan. Za euro, uvođenje eura. Temeljem članka 241, stavak 1, izreći vam mjeru udaljenja sjednice za današnji dan. Molim vas, napustite dvoranu. Pa dozvolite zastupniku da govori dok je njegovo vrijeme. Ma koje vrijeme? Nemate prava zlorabiti instituciju povrede Poslovnika. Pa nije ovo nasljedno vaše. Nemate pravo zlorabiti instituciju povrede Poslovnika. Nisam čuo kad ste rekli meni da sam povrijedio Poslovnik. Ja, to je vaš problem, oprostite što ne slušate što predsjedavajući govori. Zašto vi ne opomenete nekoga što kaže da su glupe oni koji su želite koji nije za uvođenje eura? Ja vas lijepo molim da napustite dvoranu. Ovo je ravno veleizdaj, zbog čega se bojite referenduma? Temeljem članka 241 stavak 3 izričem vam mjeru udaljenja sa sjednice u dvostrukom trajanju. Nastavite vi to dalje govoriti. Ja vas lijepo molim da ne remetite rad Sabora. Postavite presmišljeni. Poštovani zastupnik Šimić ima repliku. Poštovani potpredsjedniče. Dragi gledatelji, hvaljen Isus, Bog Isus Krist, put istine i život, evo mali isječak iz Sabora, 2022. godina, u pravoj miru Bulj, vidite isključenje iz sabornice u dvostrukom trajanju, tako je odlučio Željko Reiner, potpredsjednik Sabora, politička stranka HDZ koja vlada, eto dugo već, nažalost, evo, miru Bulj je u pravu, ali pobjedio je Željko Reiner, jel? Zašto je pobjedio Željko Reiner? A nije fair borba, od nje je pobjedo, ali nije fair borba, zašto? On je tamo na mjestu, jel? Potpredsjednik Sabora. Vi imate svoje neke alate po pravilniku i može, slobodno se može reći kako hoće. Eto, nije fair borba, ali tako je kako, evo, tu je arhiva 2022. godina, 2024. HDZ dalje vlada. Hrvatska tone dole, jedino Bog može pomoći. Vidjet ćemo što će biti, sad idu predsjednički izbori, vrlo bitni izbori. 2024. godine u 12. mjesecu i vidjet ćemo ko će pobijediti. Ako bude sve po starom kao i do sada, neće biti dobro. Valjda će doći pravi predsjednik ili predsjednica. Znači, po meni trebalo bi biti Miro Bulj ili Karolina Vidović Krišto, ali da ide nešto konačno malo nabolje, vidjet ćemo ko će pobijediti, bit će zanimljivo. Predsjedničko mjesto je vrlo bitno, bez obzira što predsjednik ima ograničene ovlasti, ali opet on ima dobre ovlasti i mogu krenuti neke promjene. Glavno vidjet ćemo, sve zavisi od Boga što će Bog odlučiti. Pozdrav.